Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Budite i večeras s nama, donosimo sljedeće priče. 3.500 obitelji u Hrvatskoj ovisi o uslugama socijalnih samoposluga. Većina ih je pod okriljem Hrvatskog crvenog križa, a danas su u Virovitici članice mreže socijalnih samoposluga raspravljale o načinu rada i prikupljanju donacija. Grad Pakrac nastavlja s provođenjem projekta 3+. Pomažu obitelji s troje i više djece koje nisu u sustavu socijalne skrbi kao primatelji zajamčene minimalne naknade. Braniteljske zadruge kao poslovni partneri tvrtke Podravka. U Virovitici predstavljena dosadašnja suradnja i mogućnosti njezina širenja. Zbog sve više socijalno ugroženih, siromaštvo je postalo jedan od gorućih problema u Hrvatskoj. Prema podacima Eurostata, gotovo 30% Hrvata živi na rubu siromaštva. No vladajući toga, čini se, nisu svjesni. Ulogu države zato preuzimaju humanitarci. Kroz 33 socijalne samoposluge, lani je socijalno ugroženim obiteljima podijeljeno namirnica i higijenskih potrepština u vrijednosti 10 milijuna kuna. Većina socijalnih samoposluga pod okriljem je Hrvatskog crvenog križa. Udružene su u mrežu, a danas su o svojim iskustvima i planovima za budućnost razgovarali u Virovitici. Kroz virovitičku socijalnu samoposlugu Djelo ljubavi od njenoga osnutka u posljednje 2,5 godine podijeljeno je gotovo 18 tona hrane. Pomoć u osnovnim životnim namirnicama ovdje trenutno pronalazi 765 korisnika. Svi su oni socijalno ugroženi. Od korisnika zajamčene minimalne naknade, umirovljenika s malim mirovinama, do osoba bez ikakvih primanja. Siromaštvo je jedan veliki problem u našoj državi. O siromaštvu se premalo govori, premalo zna. Mislimo da statistički podaci nisu točni. Upozorili su na to članovi Hrvatske mreže socijalnih samoposluga na svojoj skupštini u Virovitici. U Hrvatskoj njihove usluge naglašavaju koristi 3.500 obitelji, a zabrinjava činjenica da je socijalno ugroženo više od 2.500 djece. Socijalne samoposluge kao takve ne bore se protiv siromaštva, već samo ublažavaju siromaštvo. Borba protiv siromaštva je zadatak naše države. A isto tako zadatak države, što je svakako stajalište socijalnih samoposluga u Hrvatskoj, omogućiti socijalnim samoposlugama što lakši rad. Od 33 socijalne samoposluge, od kojih je 20 pod okriljem Hrvatskog crvenog križa, samo se ona u Belišću financira iz gradskog proračuna. Za 330 korisnika grad je ove godine osigurao 200.000 kuna. Moramo se u to uklopiti, budu još neke sitne donacije iz nekih okolnih tvrtki, ali to je obično ovo pred blagdansko vrijeme. Kad svi ono budu socijalno osviješteni, ono za blagdane, i onda kad prođu blagdani, to sve onako snizuje se i onda moramo se snaći kako imamo. Jel? Prilagodimo se tim sredstvima. Sve ostale socijalne samoposluge rade zahvaljujući donacijama. Polovica socijalnih samoposluga uopće nije imala donacije kao posrednici u doniranju hrane, tako da to samo ukazuje na to da sustav doniranja hrane u Republici Hrvatskoj, iako je pravilnik o doniranju hrane donesen još 2015. on do dan danas još nije zaživio. Iako na humanitarnu pomoć tvrtke ne plaćaju PDV, rijetke su one koje doniraju namirnice socijalnim samoposlugama. Čak i hrana pred istekom roka trajanja ne završi na ovim policama. Trgovački lanci i ostali drže robu do zadnjeg dana. Mi dobimo robu sa istekom roka jedan dan. Roba vam dođe u petak ili ju morate taj dan podijeliti, subota, nedjelja su vam neradne, roba vam zastarijeva. Mi nemamo problem s tim pravilnikom jer mi gotovo da nemamo donatore ni trgovačke centre, zanemarivo u jednoj maloj količini. Naši građani, sugrađani i naši volonteri su temelj i najvažniji naši suradnici i eto doista zapravo jedini ljudi koji utječu da naša posluga još uvijek djeluje. Većina socijalnih samoposluga svoje police puni prvenstveno donacijama građana, akcijama u trgovačkim centrima, a tek manji broj ima ili ugovore sa trgovačkim centrima i to su uglavnom veće socijalne samoposluge, dok manje socijalne samoposluge u manjim gradovima se uglavnom pune dobrotom njihovih sugrađana. Dobrom odazivu svojih sugrađana nadaju se u socijalnim samoposlugama i ove godine. Spremni su i dalje prikupljati namirnice i promicati solidarnost i humanost. Njihovo okupljanje u Virovitici jedan je, kažu, od važnijih dnevnih događaja u Hrvatskoj jer doprinosi smanjenju siromaštva.
Još samo da cilj ovih ljudi dopre i do vladajućih. Grad Pakrac nastavlja s provođenjem projekta 3+. U taj program demografskih i pronatalitetnih mjera koji je pokrenut 1. srpnja prošle godine, do sada je uključeno 70 obitelji s područja grada koje imaju troje i više djece u dobi do 18 godina, odnosno 25 ukoliko se redovno školuju, a nisu u sustavu socijalne skrbi kao primatelji zajamčene minimalne naknade. Grad im podmiruje godišnji trošak komunalne naknade, 150 kuna mjesečno za komunalne i druge režijske troškove, određene pogodnosti vezane za troškove redovnog programa dječjeg vrtića, a u mjeru su uključeni i troškovi prijevoza studentima iz obitelji s troje i više djece i svi su korisnici oslobođeni i naplate parkiranja na javnim parkiralištima u Pakracu. Mjere su to za koje je iz gradskog proračuna izdvojeno 200.000 kuna, a nastavlja se i s provođenjem dodatnih poticajnih mjera za novorođene u obiteljima s troje i više djece. Tako će i dalje za treće dijete, uz redovnu jednokratnu naknadu od 2.500 kuna, obitelji biti isplaćeno i dodatnih 500 kuna pomoći za kupovinu opreme za novorođenče, kao i prigodni poklon paket. Paket dodatnih 500 kuna financijske pomoći te propisanih 3.500 kuna jednokratne pomoći dobit će i obitelji novorođenih kojima je to četvrto, peto ili svako sljedeće dijete. Mjere su tu kojima bi se ističu u gradu trebala popraviti demografska slika grada koji se od rata još uvijek nije oporavio. Na dobrom smo tragu, s obzirom da evo ove godine, hvala Bogu, imamo više novorođene djece, odnosno 2018. nego 2017. godinu i nadam se da će se taj trend nastaviti. Nažalost, još uvijek je mortalitet veći od nataliteta, a težimo naravno da bude obrnuta slika. Problem je što je ovdje starije stanovništvo kao i cijeloj Slavoniji, ali nadam se da možemo nešto s naše lokalne razine promijeniti. S ciljem povećanja suradnje između Podravke i braniteljskih zadruga te obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava s područja Virovitičko-podravske županije, u Virovitici je prezentirana njihova dosadašnja suradnja u pogledu otkupa povrća i voća i mogućnosti proširenja poljoprivredne suradnje s tom tvrtkom. Na predstavljanju je bio i naš Mihael Puljić. 80% svojih potreba za svježim voćem i povrćem najveća hrvatska prehrambena tvrtka Podravka trenutno namiruje u Virovitičko-podravskoj županiji. A kako bi taj postotak u budućnosti bio i veći, u Virovitici je prezentirana dosadašnja suradnja između lokalnih braniteljskih zadruga i obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava te mogućnost proširenja. Ova županija je mnogo dala u Domovinskom ratu i tu su bile i teške bitke, bilo je puno ljudi po brigadama, puno je ljudi dalo ogroman doprinos, ali ljudi u mirnodopsko vrijeme su se vratili svojem aktivnom uključivanju u proizvodnju, ono što znaju, u proizvodnju povrća. I oni su naši suradnici. Znači ovdje ih ima desetine i desetine. Mi naravno ne radimo samo ovdje sa braniteljima. Svrha današnjeg sastanka je da se prezentira sporazum koje je Ministarstvo branitelja potpisalo sa tvrtkom Podravka sa ciljem što većeg prisustva domaćih sirovina u proizvodima Podravke. Znači da braniteljske zadruge koje postoje na ovom području i braniteljski OPG-ovi koji postoje na ovom području sklope sporazum sa Podravkom, mi svoje sirovine plasiraju u Podravku. Virovitičko-podravska županija poljoprivredna je županija s dugogodišnjom tradicijom proizvodnje voća i povrća, što je Podravka prepoznala kao prednost. To je win-win kombinacija, znači to je kombinacija gdje oni zarade, jer moraju zarađivati da bi imali volju i drugodine to raditi. Znači, jednostavno smo partneri, a mi tako i postavljamo odnose da smo to dugoročni partnerski odnos. Branitelji u toj priči su posebno od naše strane motivirani, posebno stimulirani, njima se obraćamo evo posebno, sa njima nudimo kvalitetne ugovore, naravno nisu to drugačiji ugovori nego sa drugima, ali češće je obilazimo, češće radimo sa njima, nudimo ruku suradnje. Najveći potencijal, ističu u Podravci, vidljiv je u sustavima navodnjavanja, koji, kada budu završeni, doprinijet će proizvodnji dohodovnijih kultura i većoj kvaliteti proizvoda.
Ukupno će pod sustavima navodnjavanja biti 7000 hektara poljoprivrednog zemljišta. Mi smo poljoprivredna županija i mi nastavimo na one načine na koje mi možemo pomoći, prije svega izgradnjom sustava navodnjavanja kako bi se proizvodile one kulture, dohodovnije kulture i one kulture na kraju krajeva koje su i potrebne Podravci, kako bi proizvođači tih kultura imali siguran plasman prvenstveno kod Podravke koja je naš strateški partner već drugi niz godina, a evo imamo i u pripremi nekoliko projekata za u budućnosti. Virovitičko-podravska županija je završila jedan sustav navodnjavanja od 1260 hektara Kapinci Vaška. Sve to iskoristit će i braniteljska zadruga koja ove godine planira udvostručiti proizvodnju. Prošle godine zbog loših vremenskih nepogoda koje su bile vezane uz proizvodnju povrća i voća, Podravka je otkupila oko 130 tona svježeg voća od braniteljske zadruge OPG-ova i oko 45 tona povrća. Zato sad radimo ove prezentacije kako bi ove godine barem poduplali tu suradnju. Predstavljen je i program raspolaganja poljoprivrednim zemljištem na području grada Virovitice, čiji se natječaj očekuje proljeće ove godine, što je dodatna prilika svim zainteresiranima da se uključe u ovu pozitivnu priču. Stiže nam promjena vremena. Sutra će biti pretežno oblačno s kišom na Jadranu, ponegdje obilnijom uz grmljavinu. U gorju snijeg uz stvaranje i debljeg snježnog pokrivača. S padom temperature, susnježice i snijega bit će i u nizinama središnje Hrvatske te mjestimice u unutrašnjosti Dalmacije i podno Velebita. U drugom dijelu dana na zapadu se očekuje prestanak oborine, a na sjevernom Jadranu i razvedravanje. Zapuhat će većinom umjeren sjeveroistočnjak i sjeverac. Na Jadranu još umjereno i jako jugo, od sredine dana na sjevernom dijelu bura do večeri i olujna. Temperatura zraka uglavnom od 1 do 6, na Jadranu između 8 i 14 Celzijevih stupnjeva, poslije podne i navečer hladnije. U većem će dijelu zemlje biometeorološke prilike biti razmjerno nepovoljne tijekom prijelaza atmosferske fronte. Nesanica, glavobolja, razdražljivost i loše raspoloženje moguće su kod meteoropata, a malo veće tegobe kod plućnih i srčanih bolesnika te reumatičara. Nakon petka meteorolozi najavljuju umjereno i pretežno oblačno. U unutrašnjosti će povremeno biti malo snijega, osobito u Lici i Gorskome kotaru, a u ponedjeljak vjerojatno i u ostalim predjelima. Na Jadranu kiše će još ponegdje biti u subotu, osobito na južnom i na dijelu srednjeg Jadrana, a u ponedjeljak i drugdje. Bura će na Jadranu u subotu oslabjeti, a u ponedjeljak na sjevernom dijelu ponovno jačati, pri čemu će prema jugu biti umjerenog i jakog juga i istočnjaka. Temperatura zraka većinom još malo niže. Toliko za danas, stigli smo do kraja dnevnika. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Do sutra, lijep pozdrav!